Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, lijep pozdrav. I ove se nedjelje družimo u emisiji Mladi u centru, a tko je više u centru od našeg današnjeg gosta, ambicioznog i predanog Filipa Treznera. Filipe, lijep pozdrav. Pozdrav. Iako imaš tek 18 godina, a moram to spomenuti, voditelj si udruge mladih izvan fokusa, inicijator kulturnih događanja, volonter, student. Da. Kada pronalaziš vrijeme za sve te aktivnosti? Pa uglavnom u noći dok smišljam što sve treba napraviti, jer naprosto dan je prekratak za sve te aktivnosti koje treba provesti, ali uvijek se nađe dovoljno vremena da se to ime posveti, se time bavi. Filipe, s tobom bismo mogli razgovarati zaista o jako puno tema i o raznim aktivnostima i interesima koje imaš, međutim danas ćemo se ipak posvetiti foto danima mladih kao najvećem projektu tvoje udruge koji ste radili i za koji moram reći da je ovo zapravo peta godina da će se održati. Pa možemo početi s time odakle zapravo ideja i naravno koliko si godina imao, 10. Kad si se počeo baviti organizacijom. Pa dobro, nije baš bilo 10, bilo je 14, ali znači evo, pred 5 godina Foto dani mladih započeli su u Kutini, a ideja je došla naprosto iz razloga što nas nekoliko fotografa koji su se tada družili, bili smo mladi, nismo imali gdje sudjelovati kao fotografi na natječajima. Svi natječaji su bili 18+, iz jednostavnog razloga što je pravno lakše regulirati natječaje za odrasle, ne treba se pribavljati potpis roditelja i slično, pa većina foto izazova, foto događanja i okupljanja nije uopće mogla primiti mlade. Oni su imali kategoriju mlade, ali od 18 do 25 godina. I dakle, nigdje mi mlađi fotografi koji smo počeli s time rano nismo imali priliku sudjelovati, a bilo nas je puno. I onda smo odlučili, ajmo nas nekoliko napraviti svoj događaj, kad već oni neće za nas. I tako je to sve krenulo, prvo kao neka ideja koja uopće se nikad neće ostvariti, tako nam se barem činilo. Na kraju mi smo to posložili, organizirali u par mjeseci i održali su se prvi foto dani mladih u trajanju od 3 dana u Kutini. Okupilo nas se 20 fotografa i 10 modela, napravili su se odlične fotografije, podržalo nas je nakon toga cijeli niz, ajmo reći, institucija, dakle i grad Kutin i turistička zajednica koji su te fotografije koristili. I tu je sve krenulo, tu se pokazalo da možemo i da ima jako puno interesa za te mlade fotografe. I tako su nastali foto dani mladih. Filipe, ono što mislim da je vrlo bitno naglasiti jest da ste osim ovog natjecateljskog dijela zapravo jako puno energije uložili u ovaj edukativni, odnosno festivalski, pa možda da objasniš našim slušateljima kako funkcioniraju ta dva dijela vašeg programa. Da, razdvojeni dio foto dana mladih pojavio se u Zadru na trećim foto danima mladih, kada smo jednostavno osim samog dijela za sudionike htjeli napraviti program i za građane grada Zadra, dakle mlade fotografije ili oni koji su samo zaljubljenici u fotografiju, jer mi smo počeli sa selekcijom sudionika, dakle mi nismo primjeli sve koji su se prijavili, nego je prolazilo samo 50 najboljih fotografa. Govorim samo, jer u Zadru bilo više od 400 prijavljenih mladih fotografa iz cijele Hrvatske. I nakon što smo izabrali tih 50, željeli smo i za građane Zadra i za ostale mlade građane Zadra nešto napraviti da se i oni upoznaju s fotografijom, i tako smo osnovali taj edukativni dio programa koji je dakako otvoren i za te sudionike. Pa svi oni koji dođu, koji se bore za titulu najboljeg, da osvoje i nagrade i da njihove fotografije budu izabrane, zapravo imaju priliku se dodatno educirati i kroz te radionice. To su redom poznata imena u fotografiji, iskusni profesionalni ljudi koji zaista svoje znanje mogu prenijeti mladima, a osim toga organizirani dio programa za same građane, gdje je fotografija spuštena na početničku razinu, tako smo obilazili osnovne i srednje škole i slično, kako bi se njih motivirali da se bave fotografijom. Jedna super aktivnost u kojima mladi mogu izraziti i svoje osjećaje i svoje probleme i na taj način se razvijati kao osobe, pa smo to nastavili raditi i u Puli i to ćemo svakako nastaviti i u Karlovcu, gdje će taj program edukativni biti znatno bogatiji i bit će zaista za svakoga ponešto iz Karlovca. Evo, sada si se malo dotaknuo ovoga aktivnosti, pa bih ja voljela da se možda malo zadržimo na tome, da nam zapravo pojasniš koji je to spektar aktivnosti, jer kada kažem spektar, to zaista i mislim, jer to je čitav niz različitih aktivnosti, pa možda ovoga da ih pokušamo onako sumirati sve. Da, program Foto dana mladih ove godine u Karlovcu zaista će biti najbogatiji ikada. Dijelit ćemo ga, ajmo reći, u tri dijela ovog puta. Imamo glazbeni program, odnosno večernji zabavni program,
imamo edukativni program, odnosno takozvani festivalski i taj natjecateljski program. Sva tri su otvorena za sudionike, ali edukativni i natjecateljski su otvoreni i za sve građane grada Karlovca i posjetitelje, dok je natjecateljski... Dakle, bilo tko se može prijaviti, jel tako, za edukativni da, program? Da, čak se neće morati ni prijaviti, jednostavno pogledati naš program i pridružiti se predavanju, radionici, tribini, isto tako na večernjim koncertima, zabavama, projekcijama filmova su također svi dobro došli u Karlovcu. Te aktivnosti će se odvajati u cijelom gradu Karlovcu, imat ćemo događanja i na Korani, i na zatvorenim prostorima, i na Dubovcu, i u cijeloj okolici grada, sudionici će fotografirati cijeli Karlovac također, i zaista će se svakoga biti ponešto, uključit ćemo i vrtiće čak u tu priču, da i najmlađi se educiraju oko fotografije, što je to danas, osnovne, srednje škole, predavanja, debate koje će ne ispitivati samo fotografiju, već i važnost te fotografije kao medija koji promovira društveno i kulturni identitet našeg grada, kako se s fotografijom može promovirati Karlovac. I na posljedku sve te fotografije koje će nastati će služiti kao odličan turistički materijal za promociju grada Karlovca. Dakle, te će se fotografije u suradnji sa turističkom zajednicom grada Karlovca koristiti u budućoj promociji. Na taj način ćemo i afirmirati mlade fotografe, ali i promovirati Karlovac kao grad bogat prirodnom i kulturnom baštinom. Ja bih te sada zapravo pitala nešto što sigurno zanima sve slušatelje i možda sve one koji nisu toliko upućeni u organizaciju tako velikih događanja. Koje su recimo poteškoće kod organizacije? Mislim, ti to radiš već 5 godina, što je zaista puno za jednu tako mladu osobu, ali koje su recimo neke poteškoće bile u počecima, a koje su to danas? Pa te poteškoće zapravo, ja rekao da su izazovi svima nama organizaciji i mi svi želimo nekako podsjesno da njih bude, ako njema njih nije zanimljivo i nije toliko zabavno. Oni se naprosto javljaju same od sebe, svima nama je u interesu te poteškoće otkloniti i predvidjeti unaprijed i riješiti to dok se još stigne. Njih na festivalu uvijek bude, evo sada recimo dobar primjer je zadnji na Pick Up Music Festival koji smo također organizirali, sve smo napravili, maksimalno smo se potrudili, ali jednostavno u jednom dijelu večeri agregat se pokvario i nestalo nam je struje i naprosto nije moglo biti koncerta. Tako da takve stvari se događaju. U fotodanima mladih nešto su manje šanse za te tehničke kvarove, naprosto nema toliko... Zahtijevaju manje tehnologije. Da, nema toliko tehnologije, ali uvijek ima... Ono što je na fotodanima mogući su problemi su odnosi sa sudionicima. Mi se tu trudimo biti zaista korektni, imamo i svoj odjel za sudionike i goste, pazimo, mazimo ih i tu je zapravo oni problemi koji mogu nastati da svi oni shvate što trebaju napraviti, kako njima ugoditi i kako da njima ovdje bude zaista nezaboravno iskustvo, jer nama gotovo svake godine nekoliko sudionika završi fotodan s izjavom da im je to bilo najsavršenije iskustvo u životu i zbog toga to sve i radimo, zbog njih, pa onda na njih najviše i pazimo. Neki problemi i razlike između problema na početku i problema na sad, kad je već organizacija malo ozbiljnija, nema. Jednostavno, možda sad samo problemi koji se pojavljuju mogu imati malo ozbiljnije posljedice, ali sada smo mi nešto iskusni pa ih unaprijed predvidimo i unaprijed riješimo. I sam si spomenuo da je zapravo sama ideja bila izazovna od početka, s obzirom da nije bilo takvih programa koji bi uključivali one mlađe od 18. E sad ja pitam tebe mislim, to je zapravo strašno zanimljivo i sam si bio jako mlad kada si krenuo u organizaciju. Kako zapravo funkcionira organizacija sa osobama koje su mlađe od 18? Spomenuo si već i neke pravne probleme i organizaciju natječaja i slično. Da, u organizaciji Fotodana mladih ove godine sudjeluje rekordan broj ljudi, već sada bilježimo više od 30 organizatora koji će aktivno sudjelovati, svi su oni od reda volonteri. Dakle, niti jedan član organizacije ne prima honorara za svoj posao, dakle Fotodani mladih su isključivo volonterski posao, a mi ćemo još otvoriti natječaj za volontere koji će sudjelovati u ovim poslovima, na primjer otvaranje izložbe, dežuranje na izložbama, uvođenje gostiju i sl. Dakle, će brojka doći oko 50 ljudi koji sudjeluju u organizaciji. Ove godine smo također uvali nešto drugačije ustrojstvo cijele ekipe, dosta pazimo na to da svi znaju gdje su, kako su, tko s njima, tko je iznad njih zapravo, koje su njihove zadaće i obaveze, tako da smo napravili upravu Fotodana mladih, imamo i producente, imamo voditelja projekta, potom imamo voditelje pojedinih sektora, na primjer glazbeni sektor, sektor programa za natjecatelje, sektor medija i PR-a, sektor programa itd. I ispod tih sektora još imamo odjele, pa onda se to grana dalje na odjel za glazbu, odjel za zabavu, odjel za film itd. Tako da organizacija je iznimno detaljno podijeljena, što je i bitno u ovako velikom broju ljudi. I mislim da nam to daje veliku prednost jer svi znaju što i kako i kada trebaju napraviti, kome odgovaraju i tko je za što odgovoran.
i tu se suzbija svaka mogućnost nekakvih problema u organizacijskom timu i bitna je ta dobra atmosfera, entuzijazam koji svi mi dijelimo, a zaista ga dijelimo jer evo ponavljam, svi mi to radimo volonterski i svi radimo s istim ciljem i to je ono posebno i to je veliki kapital koji Fotodani mladih, ali i svi ostali projekti udruge izvan fokusa imaju i s kojim se stvarno možemo dičiti i biti sretni da tako nešto okupljamo i imamo. To je jedan veliki plus za našu organizaciju. Mene sada zanima ovoga, recimo baš iz tvoje perspektive, što je recimo nešto najbitnije, neko iskustvo koje si stekao kroz tu petogodišnju organizaciju? Nešto što misliš da će ti pomoći u tvom daljem angažmanu, ne samo u udruzi, nego možda i u tvom profesionalnom, ako se odlučiš kasnije raditi nešto drugo? Što je zapravo taj, i sam si rekao, kapital koji si stekao? Pa sve zapravo, od samih početaka mi smo krenuli iz nule, niko od nas nije bio educiran da se bavi organizacijom niti produkcijom, učili smo iz prakse i gotovo sve što smo naučili daleko nam je pomagalo u budućem životu i ostalim projektima i sigurno će mi i daljnji profesionalni karijeri sve od ovoga pomagati. Ja bih svakako možda istaknuo odnosi s ljudima i način organizacije, na tome još i ja moram puno učiti, ali to je ono što možda ostane najveći trag u budućnosti, jer to je ono što se danas traži. Dobar management ljudskim resursima, a mislim da se to kroz ovakvu organizaciju zbilja može dobro ispraksirati i puno toga naučiti iz prakse. Filipe, sada bih htjela pitati nešto što je možda ovoga i najbitnije za naše slušatelje, a to je tko se i kako može prijaviti na Fotodane mladih i što se očekuje od sudionika? Ove godine Fotodani mladih po prvi puta su regionalni festival fotografije, tako da su otvorene prijave za sve zemlje iz regije, odnosno za Sloveniju, Hrvatsku, Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru te Kosovo. Svaka zemlja ima svog nacionalnog predstavnika, može ga se potražiti na našim web stranicama i svaki mladi fotograf iz te zemlje se može prijaviti na Fotodane mladih i ukoliko uđe ovih 50 najboljih, ako ga se izabere, ima pravo sudjelovanja i natjecanja ovdje u Karlovcu na Fotodanima mladih. Na temelju čega ga izabirete? Svakako se prijavljuje, šalje nekoliko svojih fotografija, svoju kratku biografiju, znači osnovne podatke. Tako, kao neki kratki portfolio. Tu zapravo gledamo i način na koji je fotograf izabrao svoje fotografije, kvalitetu njegovih fotografija, njegov portfolio, odnosno koliko je on dobar da zadovolji sve uvjete, jer naprosto morali smo nekako odabrati selekciju, pa smo išli prema tome da se onim najboljima da prilika da sudjeluju, da postanu još bolji i da težimo ka izvrsnosti. Svi oni mogu se dakle prijaviti putem naše online prijavnice na web stranici fotodanimladih.com.hr ispunjavanjem osobnih podataka o sebi, slanjem nekoliko fotografija i kratkom biografijom i na taj način pričekati do 10.3. rezultate natječaja, to jest tada se zatvara prijave, pa onda narednih 10 dana rezultate natječaja i vidjeti jesu li ostvarali pravo sudjelovanja. Svi oni u Karlovcu ako prođu, sudjeluju u sva ta tri programa koje sam nabrojao, dakle ime mogu se i zabavljati, i educirati i učiti, ali se i natjecati. Ove godine po prvi puta najbolje fotografije svake kategorije dobivaju i novčanu nagradu, to je turistička zajednica grada Karlovca otkupit će ih. Isto tako najbolji fotograf, sve obuhvatno, će dobiti novi Canon fotoaparat. Tako da su i nagrade vrijedne i svakako pozivamo sve zainteresirane fotografe iz cijele Hrvatske, odnosno iz cijele regije da se prijave i sudjeluju. Nas će u Karlovcu čekati cijeli niz bogatog sadržaja koji neće biti samo iz regije, već iz cijele Europe. Naime, nama predavači i izložbe dolaze iz cijele Europe, ali su sudionici natjecatelji iz regije. I možda je bitno naglasiti da je službeni jezik Fotodana mladih hrvatski, tako da će se, odnosno radni jezik, pa će se sve aktivnosti radionice odvijati na hrvatskom, ali mislim da to nije problem za bilo kog sudionika iz cijele regije. I Filipe, za kraj, ja bih te zamolila da pozoveš naše slušatelje da se uključe u vaš program ili ako već nemaju namjeru uključiti se, da ga barem podrže. Pa evo, pozivam sve građane grada Karlovca i sve mlade fotografe ili zaljubljenike u fotografiju da se informiraju o Fotodanima mladih, da se eventualno i prijave na naše natjecanje kroz naš web portal, ali ako se neće prijaviti, to jest nisu jednostavno u kategoriji koje to zadovoljavaju ili nisu takvi toliko zaljubljenici u fotografiju, da dođu na Fotodane mladih koji se održavaju od 7. do 12. svibnja 2015. godine u Karlovcu i da sudjeluju u radionicama, izložbama i ostalim popratnom programu na Fotodanima mladih, te ako ništa da se uključe kao volonteri, pa i sami sudjeluju u kreiranju i stvaranju tog programa. Sve to biće objavljeno na našoj web stranici, ali i putem medija, pa tako i putem Trend radija i televizije. Pa vas pozivam sve da pratite i da budete dio ove velike fotografske priče koja stiže u Karlovac. Dragi naši slušatelji, bio je ovo Filip Trezner, a vi ste slušali emisiju Mladi u centru. Moje ime je Darija Rendulić i družimo se i iduće nedjelje u istom terminu. Mladi u centru i Trend radio.